Dobar dan i srdečan pozdrav, još jedna emisija o sportu sportski. Danas pričamo o nekoliko tema, o olimpizmu, o rekreaciji, o djeci, o veslanju. Čudno, jel da? Ali nekad i vidite naše goste, ja vas lijepo pozdravljam. Ana Popovčić i Damir Martin. Ana, vi se nećete naljutiti, ali moram krenuti sa Damirom. Damire, kao prvo čestitke na početku sezone, svaka čast. Negdje sam pročitao, Damir se vratio, lijepi naziv. Je, hvala na pozivu i dobro dan svima. Je, lijepo je biti natrag tamo gdje se dobro osjećam i gdje stvarno evo, taj početak sezone je dobro krenuo. U krajem 8. mjeseca hvatamo olimpijsku normu. Trebam biti među 9. Izgleda bi to trebao biti realan plan i pripreme za nagodinu kreću već. Da, kad kaže među 9, onda ga je, šta je to njemu, pa on je bio drugi na olimpijskim igrama, ovoliko malo mu je falilo, ali kad se pogleda sezone, kad se vidi sve ono što se sad napravilo već ove godine, vas ima jedno 14 ili 15 koji možete biti među 9. Pa je, to je taj samac, ta naša disciplina gdje iz svake zemlje može biti jedan izrod, kako mi to kažemo, i ne treba se dvoje poklopiti da imaš dobru posadu, nego dovoljno je samo jedan da iskoči, da evo, kao mladi Njemac Zeidler, koji evo, ima 23 godine i vesla ko da ima 30 i misli da će on biti stvarno neka od glavnih. On u genima ima veslanje. Pa ima, da. A zanimljiv podatak je da je njegov djed rodom iz Šljivoševaca u Slavoniji, tako da on je Volksdeutscher. Ali isto tako zanimljivo, slično i vama, on se i plivanjem bavio. Je, točno, malo duže, on je ipak uspio biti prvak Njemačke i u plivanju. Tako da jedan stvarno sportaš, veslač sa velikim pedigreom i fokusom za sport. Odlično. Koliko se zapravo pripremate za to svjetsko prvenstvo do tih 9 i ako slučajno ne biste bili, još postoji mala šansa i nakon toga? Je, pripreme se. Idemo sad svaka dva tjedna odemo na jedno 5 do 7 dana na pripreme van Zagreba, malo veću kilometražu napraviti, a uglavnom imamo plan iz 2015. i 2016. koji se pokazao dovoljno dobar. Tako da nemamo... Ista ekipa stručna koja je s vama. Ista ekipa, znači Srećko Šuk i Pero Kuterovac. Pero ovaj suhi dio, Srećko dio na vodi, mokri. I tako da, evo, sve ide svojim tokom, svojim planom. Čak su i neki pokazatelji sada bolji nego 2015. što je za očekivati, jer sam tada tek počeo, sad sam ipak malo iskusniji, malo te treninzi se bolje adaptiraju, tako da smo, evo, na dobrom putu. Ana, evo, malo ćemo se sad posvetiti vama. Zapravo oboje ste ovdje za promociju olimpijskog dana. Olimpijski dan jest dan u nazivu, međutim, što se samog olimpizma tiče, što se pokreta tiče, što se obilježavanja tiče, to je zapravo gotovo tjedan pa i 10 dana ponegdje. Ma tako je i duže. Može biti i duže vremensko razdoblje. Mi ga obilježavamo u Hrvatskoj i kroz duže razdoblje. Inače se olimpijski dan slavi u cijelom svijetu. I konkretno se datum odnosi na 23. lipnja, kada je u Parizu osnovan Međunarodni olimpijski odbor Pierre de Coubertin, sveučilište Sorbona 1894. godina. I to je početak nekakvog modernog olimpijskog pokreta. I taj dan se obilježava u cijelom svijetu, ali kažem, ne baš na taj datum, ne nužno na taj datum kroz jedno duže vremensko razdoblje, ali obilježava se dakle početak olimpizma. U Hrvatskoj će biti, evo u Zagrebu će biti konkretno, evo što je Damir zapravo ovdje zajedno s vama da ga malo zajedno promovirate, 17. U Hrvatskoj organiziramo više događanja povodom olimpijskog dana, neka su već odrađena, neka će tek biti odrađena po cijeloj Hrvatskoj, ali evo po prvi put organiziramo i utrku Olympic Day Run, koja je nekako na neki način čak i začetnik proslave, jer je cijela proslava počela kroz tu utrku. Održat će se 17.6. na Jarunu. Damir je pristao biti naš ambasador utrke, naše lice utrke ove godine i jako sam zahvalna i sretna za to. I pozivamo i sve da se pridruže. Damire, ono što ljudi možda manje znaju, vi ste i dopredsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora. Dakle, na neki način vam i taj dio vaše uloge nalaže da budete ovdje. Međutim, nije lako kao vrhunskom sportašu se uključiti u ovakve akcije.
Pa je, to je neka uloga koju, evo, počašćen sam stvarno što s tom ulogom, s tim zvanjem, ali je, dosta fokusa mi odvlači od veslanja, pogotovo proteklih godina kada baš veslanje nije bilo u prvom planu. Mislim, je bilo u prvom planu, ali nije teklo kako sam htio zbog ozljeda svega. Ali, kažem, još sam, ajmo reći, politički zelen i nisam baš najglasniji na tim sjednicama, ali kad je pitanje prava sportaša, socijalna skrb, bilo kakva zdravstvena skrb, mislim da tu mogu puno sa terena ukazati i na gdje se može poboljšati što, gdje treba mijenjati, što je dobro i tako. Tako da sam na tom području sam glasan. Pa da, i ovdje trebate biti glasan, zapravo privući rekreativce, budemo realni, tako? Mislim, to su ljudi koji ili će trčati ili hodati, ali pa vi ste taj koji da treba da... Već sam puno prije govorio, kažem, vrhunski sport, svi govore kako to nije zdravo, kako je to... složio bi se, kao nijedan posao, ništa nije zdravo. Nije zdravo biti, evo, TV voditelj, tu sjediš pod ovim reflektorima. A fini teni. Samo fini teni, tako da... kažem, sve ono što je rekreativno, što je iz gušta, to je zdravo. Mi vrhunski sportaši smo samo ona trešnja na vrhu šlaga na torti koja pokazuje izvrsnost. I to je možda 3% ukupnog građanstva na svijetu. A rekreacija i zdrava nacija, to je onih svih ostalih 90%, što zapravo i je cilj olimpizma, da što više ljudi bude uključeno u sport, da se bave sportom i da žive zdravo, jer zdrav duh u zdravom tijelu. Tako da mislim da je to bit. Nije bit trenirati 14 puta tjedno kao mi vrhunski sportaši, nego 4 puta tjedno, 5 puta tjedno, koliko ko jednom tjedno, ako se stigne, koliko god stigne za svoj gušt, tek toliko da si razbistri mozak i, ne znam, malo da obnovi tijelo, da bude zdravi duh. Tako. Ana, evo, zapravo Damir dao dobar uvod u ono što sam vas htio pitati. Olimpizam zapravo i nije vrhunski sport. Olimpizam je puno šire. Odličan uvod. Mislim, olimpizam je zamišljen isključivo kao amaterski sport. U današnje vrijeme to je neizvedivo, jer ko bi gledao olimpijske igre da gledamo amatere kako se natječu. Ali ideja olimpizma je da olimpizam bude jedna životna filozofija koja za čovjekova sport u službi zaokruženog čovjeka, koji nam pomaže da živimo zdravo, ispunjeno, koji nam pomaže da budemo dobri i u ostalim segmentima svog života. Dakle, ne samo sport, isključivo sport. To je olimpizam. Da, Pierre de Coubertin je u jedno vrijeme čak na olimpijskim igrama davao nagradu za arhitekturu, pjevanje i slične stvari. Dakle, sve to bilo povezano. To je sve bilo po uzoru na antičke olimpijske igre, jer on je i obnovio olimpijske igre po uzoru na antičke olimpijske igre, gdje su postojala i ta natjecanja. Dakle, konkretno čak i u Olimpiji su bila natjecanja za trubače koji bi najavljivali, za najavljivače na drugim grčkim igrama, jer postojale su četiri velike igre. Grci su bili izuzetno sportski nastrojen narod za igre, da. Ali recimo u Delfima su posebno bila istaknuta ta umjetnička natjecanja. Tako da olimpijske igre... Dobro, zaista... Herin Hram je bio tamo, dakle, žene su bile, dominirale postojale, su time. Da, postojale su igre posebno za žene, mislim. Tako je. Grci su to doveli na jednu jako visoku razinu. Pierre de Coubertin je to obnovio na isto jednoj jako lijepoj i intelektualno visokoj razini. Dakle, sport koji je povezan i sa kulturom, i sa umjetnošću, i sa znanošću, i sa čovjekom. Dakle, on je to čak digao na neku razinu, on je to usporedio sa religijom. I ima neke sličnosti ima, jer sport nadilazi te razlike u rasi, spolu, financijskom, imovinskom stanju. Dakle, to je, sport jednostavno povezao ljude na jednoj drugoj razini. Koliko je vas sport, Damire, povezao sa drugim ljudima? Pa, brojčano ili duhovno. I jedno i drugo. Ne, stvarno, u sportu jako puno prijatelja stekneš radne navike, stekneš nešto što, znači, od malih nogu naučiš komunicirati sa prijateljima. Ne samo bo kako si što ima, nego i natjecateljski. Znači,
osjetiš prvi put taj natjecateljski duh, zdravu konkurenciju. Podupirati neko kad padne da mu pomogneš da se ustane. Isto tako kad ti padneš da očekuješ da će ti neko pomoć, da se ustaneš i neku pomoć. Ajmo to zlatno pravilo. Znači, učini drugom što ti želiš da učini drugi tebi. Isto, to je sve povezano sa olimpizmom i sve to sport daje sportašima. I na taj način od malih nogu odgaja čovjeka za daljnji život. Znači, i konkurencija u poslu i nadmetanja. Znači, da uvijek bude fair play, da bude sve po pravilima i da stvarno onaj ko je bolji da bude nagrađen, bolje nagrađen i na, ajmo reći, višoj funkciji i tako, jer sem preprimus uvijek najbolji od jednakih. Dobro, to ste vi samim svojim činom pokazali, čestitajući baš na olimpijskim igrama u Riju, pobjedniku, odmah, iste sekunde. Dakle, ponekad ljudi kažu, ma šta moj, šta, ne zna se još. Vi ste točno znali ko je prvi, ko je pobjednik. I taj čin, ja mislim da je nešto što je ostalo upisano, jer danas i izvan Hrvatske, kad se kaže vaše ime, kad se ljudi sjete te utrke, to je nešto što zapravo sport nosi. Pa evo, opet se vraćam tome. Ja znam koliko sam ja radio za tu utrku. Znači, ne pričam sad o medalji, o prvom, drugom mjestu, nego samo isključivo za tu utrku. Znači, to je bilo od svoje, ajmo reći, od kad sam počeo veslat, sam sanjao da veslam finale svjetskih olimpijskih igara i da to bude stvarno jedna trka koja će se pamtiti. Ona se definitivno pamti. Je. I sada u toj utrci neko me pobjedio. Znači, u veslanju nema pogled desno, prolaz lijevo, nema finti, nema sad ću prevariti nekako protivnika, nego isključivo ko je brži od točke A do točke B i to je to. I on me dobio za 2 cm. Ja znam koliko sam ja radio da idem toliko brzo. Znači, vjerojatno je napravio 2-3 zaveslaja na treninzima više od mene i bio je, ne znam, na treninzima bolji, više radio i pobjedio me. Zato mu čestitam jer znam da peterostruki svjetski prvak je ostao iza mene. Tako da njega sam nadjačao i radio sam sigurno više i bolje od njega čim sam ga pobjedio. Tako i ovaj mene isto fair pobjedio jer je isto sigurno radio bolje i nemam šta drugo nego mu čestitati. Kakva je poruka recimo na ovim rekreativcima? Dati sve od sebe ili dati najbolje od sebe ili dati samo sebe ili jednostavno doći? Govorimo dakle o ovom pozivu na utrku povodom olimpijskog dana. Pa prvo je druženje. Na toj utrci je prvo druženje i ajmo reći taj duh olimpizma, socijalizacija, druženje s ljudima, biti u većoj grupi, popričati, razmijeniti iskustva, ne znam kakve tenisice nosiš, što nosiš, kak ti sad tako brzo trčiš. To sve neki nešto što te unaprijeđuje. Opet u tvom segmentu treninga, na tvojoj razini kako treniraš. Uglavnom, pričati o sportu, o zdravom načinu življenja, što jedeš prije utrke, što ti je bolje uzeti poslije, kad ideš spavat, kakve su ti pripreme. I tako neke općenite informacije koje svakodnevno možeš koristiti, koje će ti trebati. Ne znam, možda neko jede totalno krivi doručak, dođe na posao sa boli ga žgaravica, peče ga žgaravica, nešto, pa si to odmah promijeni. Kažem, sport je primjenjiv u svakodnevnom životu potpuno, tako da to je samo preslika svega. Ana, pozovite ljude na utrku. Vrijeme, mjesto, kada, gdje, kad se može javiti, gdje se može javiti, dakle, ko će vam pomagati? Ovako, ne mogu izostaviti gospodina Boru Stipića. A našeg gosta već ovdje tako nekoliko puta. Da, iz Zagrebačkog maratona koji je silno pomogao u organizaciji utrke. Zapravo ja kad sam došla na ideju da organiziram tu utrku, meni su iz saveza, dobila sam sa nekoliko strana preporuke da se njemu javim, da je on odličan u organizaciji jer ja to ne znam. I je. I je, i zaista je. Mislim, ja sam iz Mačevanja, da trebam mrčevlački turnir organizirati, znala bi odakle da krenem. Utrku nisam znala odakle da krenem. On je silno pomogao. Kao što sam rekla, utrka će biti 17.6., to je ponedjeljak, na Jarunu. Početak utrke je zakazan za 18.30 sati, ali prije utrke dobili smo, evo,
Mario Mlinarić, naš poznati trener, je pristao da isto se uključi u cijeli projekt i zagrijavat će trkače, 10 minuta, 15 minuta, jedno zagrijavanje ćemo organizirati prije utrke, to će on voditi. Prijave primamo preko Facebooka, besplatna je prijava, dakle nema kotizacije, otvorena je za sve, s tim da imamo ograničeni broj startnih paketa, dakle majica u kojima će trkati, jer molit ćemo sve koji dođu na utrku kad dobe majicu da i trče u toj majici, to nam je bitno radi izvještaja prema Međunarodnom olimpijskom odboru, da. Tako da mi smo se zapravo u startu ograničili na broj od da ćemo imati 500, ali jako dobro idu prijave, tako da vjerojatno ćemo imati i više startnih paketa, otvoreno je za sve, dakle kogod želi doći, i za hodače, i za mlađe kategorije, za rekreativce, pozvat ćemo nekoliko olimpijaca je već uključeno u promociju, tako da nadam se da će biti jako lijepo. Trebalo jedan krug oko Jaruna. Jedan krug oko Jaruna, da. 6 km. 6,200. A smije on ići prečicom? Mislim da njemu ne treba prečica. Hoćete trčati ili ćete samo biti na startu? Budući pa ne bi baš volio da na takvoj jednoj utrci nešto neprirodno napravite. Pa taman će biti između dva svjetska kupa, tako da ja ću ujutro odraditi svoj trening, a ovo može biti relaksacija i raskiseljavanje poslije treninga, lagano, jogging. Što je zapravo poruka ovakvog dana? Poruka ovakvog dana je da ljudi osvijeste opće ideju olimpizma. Osvijeste ideju sporta u svakodnevnom životu, jer to kad kažemo važno je sudjelovati na olimpijskim igrama. Važno je sudjelovati na nekoliko razina. S jedne strane važno je sudjelovati, ne samo sjediti pred televizorom i gledati nogomet, nego izaći van, pokrenuti se. Ili veslanje. Ja sam da. Nego zaista se pokrenuti u vlastitom životu. A druga stvar, to važno je sudjelovati, to kad kažemo nije važno pobijediti. To ne znači nije važno pobijediti. Važno je dati sve od sebe. To je to što je najvažnije. Pobijediti samog sebe. Pobijediti samo sebe, dati najbolje od sebe, i to je ta olimpijska izvrsnost. Di onda rezultat na neki način pada u drugi plan, jer u osnovi ako zaista znaš da si dao sve od sebe, to je ono što je, mislim da to je Damir toliko savršeni olimpijac i ova cijela ta gesta na finalu olimpijskih igara, to je to. On je znao da je dao sve od sebe, to je ta izvrsnost. I to je to. Onda, u tom segmentu onda pobjeda pada na neki način u drugi plan, iako svi želimo, naravno. To je zlato, olimpijsko, pobjeda, naravno da je to. Nije da ja isto nisam želio da sam pobjedio, ali šta je tu? Naravno, čovjek je bio bolji. Čovjek je bio bolji, ali naravno da su bila dva zlata, ja se ne bih žalio. Da, to je isto. Da, ali na neki način lakše je to podnijeti ako znaš da si dao sve od sebe. Pa je. Ja bar vjerujem. Što zapravo Međunarodni olimpijski odbor zahtijeva od organizatora po svim zemljama, pa tako i od Hrvatske? Ili pa nema zahtjeva? Ideja proslave olimpijskog dana je pokreni se, uči, otkri. Dakle, mi ćemo sad definitivno s ovim pokriti ovaj dio pokreni se. Ja sam pripremila jedan mali olimpijski kviz koji će natjecatelji dobiti za sebe. On je malo edukativan, više da sami sebe preispitaju koliko znaju uopće o olimpijskom imate pokretu. Imate pitanja kod nas u programu, ako vam da, imamo dosta pitanja. To je super tema. Po meni je to, ja sam, kad sam na nekim predavanjima držala, onda su mi dolazili da im je bilo jako zanimljivo da su uključili u pub kvizove neka pitanja, jer to je jako zanimljiva tema, može se to zanimljivo osmisliti. A treći dio bi bio otkri nove sportove, nove stvari. Dakle, mi smo imali radionice u prošlih godina gdje su djeca recimo učila mačevat koja nikad nisu vidjela i tako. Ali ideja je jednostavno proširiti filozofiju olimpizma koja se ne odnosi samo na vrhunski sport, na profesionalni vrhunski sport, nego da ljudi uključe sport i olimpizam na neki način u svoj život. Evo, olimpijac se uključuje. Ja vam, Damir, čestitam to što ste završili višu trenersku školu. Treba to uz sve ovo što ste do sad imali napraviti. To je taj dio uči. Pa je, dobro, ja sam to malo rastegnuo, nisam baš sve poroku, ali radim svaki dan pomalo i dokopao sam se. Vidite sebe u radu s mladima negdje kad prestanete karijeru? Svakako vidim da želim to što radim najbolje najbolje na svijetu, da to prenesem na mlade, i mislim da imam puno toga za objasniti. Nadam se da ću znati to objasniti i prenijeti na mlade.
Definitivno, ja sam siguran na to. Ana, rekli ste da nije samo utrka u sklopu tih dana ili dana olimpijskog odbora, odnosno olimpizma, što je još? Pa mi smo već imali jedno događanje na Pagu gdje je došao istaknuti olimpijac Damir, Igor Boraska. Također veslač, tako veslači su dosta uključeni. Sad u sklopu proslave olimpijskog dana je bio jedan školski natječaj za likovne radove na temu olimpijskog plakata. Vrlo lijepi su bili, vidio sam neke, zaista jako je lijepi natječaj bio. Imamo smotru univerzalne sportske škole u Rijeci, imali smo nekoliko utrka preko lokalnog sporta Hrvatskog olimpijskog odbora u Hrvatskoj koje su organizirane utrke, nekoliko događanja, ima dosta događanja. Jer s jedne strane imamo osjećaj, evo novinarski gledano, da olimpizam, odnosno Međunarodni olimpijski odbor zapravo mora osigurati svoju egzistenciju i mora trčati i loviti sponzore. To je jedna strana. Ova je druga strana o kojoj vi pričate, o kojoj zapravo manje znamo. Koliko su one spojene na krovnoj organizaciji? Bili ste tamo, bili ste i kroz akademiju i znate točno što se radi? Silno su spojene. Jer olimpizam i međunarodni olimpijski pokret, mislim, krugovi su jedni od najprepoznatljivijih simbola na svijetu. Dakle, svi na svijetu znaju za olimpijske igre. Ali vrlo malo ljudi u potpunosti shvaća zašto su one toliko različite od običnog svjetskog prvenstva. Svi znamo da je to nešto više, da je to nešto veće. Samo kad gledate to otvaranje, to prelazi u neku duhovnu razinu. Ali ne znamo točno šta, ne znamo to uprijeti prstom. Mislim, Damir, ti isto možeš reći da sigurno nije isto nastupiti na olimpijskim igrama i na svjetskom prvenstvu. Pa nije, nimalo. Da. Olimpijske igre su nešto. Samo bit u tom olimpijskom selu među 10.000 drugih sportaša. Kažem, samo to iskustvo da ti jedeš u jednom velikom šatoru kapaciteta od 5.000 mjesta, da je to samo to doživljaj. A kamoli još vidjeti u teretani pripreme drugih sportaša, svega to, ne znam, od medicinske skrbi, fizikalne pripreme, zagrijavanje, promjene, ta iskustva, sve, znači, sav taj transport, recimo, od sela do borilišta, borilište kako izgleda, cijeli taj olimpijski park, to je stvarno doživljaj. Znači, rađeno je sve isključivo za ta dva tjedna što smo tamo, da to bude sve na jednoj vrlo velikoj razini i stvarno se tako i posebno osjećaš. Već vidim na njemu da već razmišlja o Tokiju gdje će točno biti i kako će biti. Ana, evo pri kraju smo. Dakle, pozivamo, rekli ste, sve. Najmanjih do najstarijih. Tako onih koji hodaju do onih koji trče. Tako je. Imali nagrada? Biće pehari za prvo, drugo, treće mjesto u muškoj i ženskoj konkurenciji. U principu je ideja da ne idemo toliko natjecateljski, ali naravno ljepše je kad se ipak nešto dobije. Ja želim puno sreće. Da, zaboravila sam spomenuti da će sudionici utrke dobiti i diplomu. Pa to. I to je diplomu koju je osmislio Međunarodni olimpijski odbor, Olympic Day, koja ima i potpis i predsjednika Međunarodnog olimpijskog odbora, tako da to je. Sve je ručno potpisivao. Znači, da, otići na Facebook, javiti se, doći 17. kako neko baš se i ne prijavi odmah, primit ćete ga. Primit ćemo ga. Jedino apsolutno je otvoreno za sve. Može se i doći. Mi želimo imati te prijave čisto da znamo otprilike koliko nas ljudi očekuje i da znamo pripremiti majice. Tako je. Dakle, jedino što se može desiti da neko dođe, ali da ne dobije majicu. S tim da i za majice ne osiguravamo prvih par stotina koji se pojave, doista. Ne možemo čuvati majicu za nekoga samo što se prijavio. Ja vam želim puno sreće, Damire, i vama naravno u ovom dijelu koji sad tek slijedi, a to je osiguranje olimpijske norme, makar naravno na svjetskom prvenstvu želim i medalju. Hvala vam lijepo što ste došli u emisiju. Hvala. Štovani gledatelji, budite 17.6. na Jaruna, ali sudjelujte u svemu tome što olimpizam ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu nosi, a zajedno ćemo, to sam sasvim siguran, biti i uz Damira Martina na svjetskom prvenstvu i na svim ovim regatama koje mu sad slijede. Hvala lijepo što ste bili s nama. Doviđenja.